Najnovija praksa određenih lobija SNSD-a je slanje prijetećih pisama. Koliko mora biti morbidan i bolestan um koji prijeteće pismo pošalje 9-godišnjem djetetu Slavka Vučurevića, pita se potpredsjednik PDP-a Dragiša Delić i dodaje da je i on dobio prijeteće pismo u kojem ga nazivaju Mladenovim Janičarem, srpskim izdajnikom, banditom i fašistom, te mu prijete da će biti kraći za glavu ako nastavi pričati protiv predsjednika Srpske. Ovo pismo vjerovatno pišu oni koji se boje onoga što ja ispred PDP-a i moja partija stalno govorimo, da ne mogu domobrani i ustaše biti na vlasti. Ovo pismo vjerovatno piše neko čiji je sin u trenutku izbijanja rata u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini bio na Terazijama i prodavao cigare, ali dilo devize. Borci Republike Srpske, porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi, oni su svetinja. Sve ostalo je nadgradnja, oni su baza, 23.000 grobova je baza. Prema tome, ako neko misli iz vlasti da će ovakvim mjerama i ovakvim potezima spriječiti nas iz PDP-a da govorimo ono što mislimo i ono što osjećamo i ono što nam je u duši, grdno se varaju, naš odgovor ovoj bahatoj, propaloj, korumpiranoj, kriminalizovanoj vlasti bit će još žešći u narednom periodu. Delić vlastima poručuje da im je bolje da se pozabave propalim projektima u istočnom dijelu Srpske. U olimpijski centar su navodno uložili 40 miliona, a ove zime nije radio sistem za osnižavanje i prevareni gosti više nikada neće doći na Jahorinu. Ulaganja u Sokolačku Novu Romaniju su primjer bahatosti i lošeg upravljanja, kao i uništavanje nekadašnjeg privrednog giganta Paljanskog Famosa. Poražavajuća je i informacija o otkazu 171 radniku Raopa. Predsjednik Republike Srpske i njegov vjerni portparol, predsjednik vlade, ubjeđivali građane Republike Srpske da će Raop biti profitabilno preduzeće, da su ga Rusi kupili, da će se tu zaposliti određen broj radnika, no međutim vidjeli smo da od toga nema ništa, da je došlo do stečaja, ali vjerovatno po našim izvještajima solventnost Raopa je upitna, tako da će izvjesno doći do likvidacije ovoga preduzeća. Klasičan primjer lošeg upravljanja javnim dobrima su Šume Srpske, jer kako drugačije opravdati smjenu direktora koji je, kako su i sami priznali, konsolidovao preduzeće i postavljanje novog direktora samo zato što je to dogovor vladajućih stranaka.